u ovotjednoj Kulturami donosimo. On je bio istinski rodoljub, radio je sve za Hrvatsku. Između ostalih su riječi kojima je Maksimilijana Vanku opisala profesorica povijesti i umjetnosti Nevenka Posavec-Komarica u filmu Skriveni Vanka. Film je to koji je ovog hrvatskog slikara doveo natrag u Zaprešić, gdje je u Kupljenovu još kao beba bio na čuvanju. Jaslice Perice Novosela iz Bistre i ove godine bit će izložene na svjetskoj izložbi jaslica u Vatikanu. Naš Gordan Lopac posjetio ga je pred polaskom na put, na koji nosi još dvoje jaslica. Njih su izradili članovi Udruge prijatelja hrvatskih božićnih jaslica, koje je Perica na čelu. Zlatko Zlatić živio je od 1933. do 2019. godine. Kulturni centar općine Bistra poslužio je kao izložbeni prostor za njegova 42 umjetnička djela, za čije darivanje zahvala ide gospođi Ivki Zlatić. Branko Ivanda učinio je nešto što do sad nije bilo poznato. Ipak, tijekom stvaranja filma Skriveni Vanka javilo se mnogo izazova. Radeći ovaj film o Vanki jednu 6 godina u prekidima, u montažama, u naknadnim snimanjima, zapravo mogao bi kazati da je bilo možda fizički napornih trenutaka, ali da je bilo i velikih užitaka. To je jedna zagonetna ličnost, veliki umjetnik, i bilo je pravo zadovoljstvo ići njegovim tragom i slijediti gospođu Nenu Komaricu, koja je opsesionirana s njim. Ja sam slijedio tu obsesiju i otkrivao za sebe Vanku, nadam se da sam to prenio i drugima. Radila sam dugo godina za turističku zajednicu Hrvatske u New Yorku, otvorila ured i kombinirala sam turizam i kulturu, jer jedno bez drugoga ne može ići. Vanku sam otkrila, kao što ste vidjeli danas u filmu, na sasvim slučajan način, iako sam znala iz naše povijesti umjetnosti, ali je priča bila jedna takva ljudska, prekrasna, da me zainteresirala i sreća da sam poznavala udovicu i njegovu kćer i puno sam čula od njih i ovo sve što ste gledali je zapravo točno. Sve manje više rečenice koje sam izgovorila su prave. Kad je režiser ušao u predmet obrade, na filmu mu je bilo drago raditi unatoč zbrci oko pojedinih datuma te uopće porijekla Maksimilijana Vanke. Bilo trči, putovanja, snimanja i tako, bilo je jako, ali mislim, nagrada je velika. Velika je nagrada jer je bio vrlo zanimljiv posao. Nakon ovakvog posla jednog režisera i umjetnika, kad čovjek promatra Vankine slike, ne može odoljeti gledanju filmskih kadrova. Vanka ima ogroman opus i ima nešto manje vrijednih djela. Njegovi interesi su bili veliki i ima izuzetno vrijednih djela. I samo da je naslikao tu katedralu, ona bi imala mnogo veći značaj nego što je sama likovnost, jer je bila prva hrvatska župa, ali on ima predivnih, vrlo značajnih slika, crteža koje treba odvojiti, treba i negdje izlagati. Najgore je to što se Vanka nalazi u depojima, u skladištima i nikoga nigdje, osim nešto malo materijala u Korčuli, ne može ga nigdje vidjeti. Prateći rad nekih umjetnika, postoje oni koji su krenuli sa slikanjem, slikali tijekom 70 godina, možda promijenili stil, ali nisu se maknuli s mjesta. Međutim, Vanka je mijenjao od svojeg mjesta boravka do izraza. To odgovori da je on bio svestran umjetnik koji se okušao puno ovih tehnika slikarski, a sangvin, tehniku prekrasne crvene krede, je unio u hrvatsko slikarstvo. Bio jedan od profesora na Likovnoj akademiji od 1910. do 1929. zajedno sa Meštrovićem, s kojim se družio i u Americi. Nakon sjednice zastupnika Ogranka Matice Hrvatske u Zaprešiću, pri čemu su predsjednicu Ogranka svi nahvalili, uslijedio je ovaj veliki projekt. Ovo je zbilja veliki projekt koji nas je potaknuo da dovedemo Vanku ponovo u Zaprešić. Nismo ga još doveli u Kupljenovo, ali dovešćemo mi Vanku natrag i u Kupljenovo, budući da će se i škola imenovati upravo po njegovom imenu. Svakog režisera uvijek se pita hoće li biti nastavak filma, ali to ćemo još vidjeti. Maksimilijan Vanka bio je i kipar, prije svega zajedno s Babićem, Becićem i Jerolimom Mišom, poznat kao član grupe Četvorice.
Drugu godinu za redom jaslice Perice Novosela bit će izložene na samom trgu Svetog Petra povodom svjetske izložbe jaslica u Vatikanu. Ono što moram reći svakako je bitno da je prošle godine izložbu posjetilo 500 000 ljudi. Ove godine, pošto znamo da više nema pandemije, nema koronavirusa, nisu nikakve mjere za sat najavljene. Svakako će ove godine, nadam se, taj broj biti definitivno puno veći, pošto je izložba na otvorenome. Za sat ne znamo da li možda ovo zadnja godina kada je izložba na otvorenom, ali svakako nadam se da će biti narednih godina na otvorenome. U ime Udruge prijatelja hrvatskih božićnih jaslica, ove godine Perica Novosel pored svojih u Vatikan nosi još dvoje jaslica. Nosim jaslice svog pokojnog člana Stjepana Kulfe koji je nedavno preminuo. Svakako tu moram naznačiti da jaslice koje sam prijavio u mjesecu rujnu nismo i uspjeli nakon njegove smrti pronaći, ali evo njegova obitelj, gospođa Daniela Počerka, je uspjela mi pronaći druge jaslice i te druge jaslice idu. Ja sam to tek jučer prijavio samom papinskom vijeću, na što su oni rekli da apsolutno nema nikakvih problema pošto je gospodin preminuo, da će im biti iznimna čast da su ipak njegove jaslice izložene u Vatikanu. Tu su i jaslice naše članice Jasmine Vranjković iz Zagreba, znači Stjepan i Jasmina predstavljaju Zagreb, ali svakako moram napomenuti da je Stjepan rođen u Gornjem Jesenju, znači u Hrvatskom Zagorju, i ono što Stjepan radi, to su bile isključivo jaslice na podlozi drva i rađene su figurice od drva, uglavnom od lipe jer je mekano drvo. Jasminine su nešto malo modernije jaslice, ali su svakako zanimljive bile ove godine papinskom vijeću jer ni jedna takva jaslica u Italiji nisu prijavljena na izložbu. Evo ono što moram reći, svake godine idemo u korak ispred Talijana koji su koljevka zapravo izrade jaslica u dane Božića, ali evo mi smo ove godine opet napravili nešto novo. Prošle godine jaslice Perice Novosela bile su jedine iz Hrvatske koje su bile izložene u Vatikanu, dok ove na svjetsku izložbu idemo u većem broju. Moje jaslice su inače naziva Svjetlo nade ili na talijanski Una luce di speranza. Također su bile zanimljive jer sam ih napravio u lanterni. Tu je papinsko vijeće isto ono bilo oduševljeno i odabrali su te radove. Ja sam prijavio više radova naših članova, ali papinsko vijeće mi se ispričalo, što mi se svakako svidjelo, da veći radovi ne mogu ove godine ići. Znači, ove troje jaslice nisu jedine jaslice koje idu iz Hrvatske. Idu jaslice još iz Dalmacije i iz Istre, odnosno Primorsko-goranske županije, točnije iz grada Rijeke. Idu i jaslice koje idu preko Etnografskog muzeja u Zagrebu. Ono što svakako se moram zahvaliti gospođi Danijeli, koja je prošle godine moje jaslice vozila u Vatikan na svjetsku izložbu, koje su također predstavljale Etnografski muzej, odnosno Hrvatsku, koje su tada bile jedine. Još uvijek znamo, bila je i pandemija korone, u zadnji tren se odigralo da jaslice ipak idu, odnosno da će biti svjetska izložba jaslica. Božićne jaslice koje su napravili članovi udruge i sam Perica Novosel moći će se pogledati na nizu izložba koje će uslijediti kroz prosinac. Između ostalih održat će se u Bistri, Šenkovcu, Mariji Gorici te Zaprešićkoj Vršilnici. Žiteljima općine Bistra supruga Zlatka Zlatića darovala je njegova 42 umjetnička djela za zbirku umjetničke galerije. Anto Hajnić tijekom posljednjih 20 godina u Bistri ima kuću i atelje, a zaslužan je za izbor djela i koncept izložbe Zlatka Zlatića koja krase prostor tamošnjega kulturnog centra. I u ovaj projekt sam se uključio kao sumještanin. Dakle, nisam rođeni Bistranin, a kao ni Zlatko Zlatić. Uostalom, mi smo tu bili, zatekli se, a čak nismo ni znali jedan za drugog. Anto Kajnić zaslužan je i za oblikovanje te prijelom kataloga koji prati izložbu. Na prednjoj strani istog, na koricama, se nalazi djelo Zlatka Zlatića u bronci, Izbjeglica. Gdje smo upravo željeli pokazati kako je on tom cizeliranom, izlačanom formom pokazao otuđeno stvorenje koje je stvorilo izvanredan svijet za 21. stoljeće, gdje mislimo da čak i lako živimo, a zapravo smo postali toliko otuđeni, zaleđeni, usamljeni, da smo postali izbjeglice u svijetu kojeg smo sagradili. E sad, ako se postavi pitanje kako je Zlatko do tog zaključka došao, znate, opet se dođe do nekih sakralnih temelja, iz čega ja zaključujem da je on bio izrazito etičan i, rekao bih, sakralan u svom stvaralaštu, ne u pežurativnom smislu, kako će mnogi pomisliti, nego u onom najboljem, najdubljem smislu.
A kako se dogodilo da je čovjek postao izbeglica? Zato što je napustio središte trajanja. Zlatko je vjerojatno jedan od onih autora na tragu suvremene njemačke filozofije egzistencijalizma koja tretira to da je središte trajanja nebo, Bog. Mi smo to na folklornoj razini zadržali. I zato se tako osjeća to otuđenje i zaleđenost, izbjeglištvo u njegovom dijelu. Dokaz ovome što govorim je i njegovo sjajno djelo Posljednja večera ovdje iza vaših leđa, gdje ja barem u ikonografiji nisam primijetio do sada da je neko veličinom oblika u istu ravan stavio Judu Isusa. Pogledajte ta dva lika, svi su apostoli niži, dva lika su visoka. Obično se pokazivalo da je Isus najviši. On je Judu. Naravno, poanta je u tome da je želio reći da je zlo moćno. Da moramo biti budni, bdjeti, kako je sam Krist govorio u Evanđelju, a što se najčešće ne radi. I to je sjajna poruka. Ja barem nisam u suvremenoj, a ni u ranijoj umjetnosti vidio da je neko tako tretirao u Posljednju večeru. Gotovo skulptura za opomenu. A uvertira za takav zaključak je ova slika iza te skulpture. Ako pogledajte, akceptirajte nož u leđa. Izložbu su priredili Stjepan Špoljar i Udruga likovnih aktivista iz Bistre. Moje je bilo angažman da se ta udruga oformi. 19. godine smo krenuli sredinom. I tu su uključeni bili i akademski, pokojni Zlatić i Kajinić. A sa Zlatićem nam se dogodilo to kaj nam se dogodilo. Nažalost, on nam je otišao. Bio je jako oduševljen s tim što se ta udruga formira. Od tu bilo nas je nekih 12 članova u startu. A i mislili smo proširiti to dalje. No međutim, okolnosti su nas svele na nekakav, na duži period toga. Znači, nismo mogli, mi smo mislili ovu in memoriam izložbu Zlatiću pripremati nakon godinu dana njegovog odlaska. Međutim, pandemija, okolnosti koje kakve su nas spriječile u tome, ali mi smo radili na tome. Kasnije smo i vidjeli da to nije jednostavna priča, da se to treba jako puno angažirati. Tu smo se angažirali svi članovi oko toga, a morali smo i stručnjaka angažirati. Znači, Antu Kajinića, on je akademik, likovni, tak dalje, i on je tu dao veliki obol da smo mi to odradili, ajmo reći stručno, čak profesionalno na neki način. Mi kao amateri smo ispali pozitivno nekakvi promotori kulture lokalne, ne? E tak. I sad na tome mi i nastavljamo dalje svoj rad. Mislimo pojačati, malo poraditi na članstvu, otići u širinu glede toga. I ja se nadam da će ta udruga zaživit, a temelji su jako dobri, pretpostavljam. Pokrovitelji izložbe su općina Bistra i Daniel Drviš. Otvorili smo izložbu Zlatka Zlatića, našeg sumještana, za kojega moram priznati nismo znali, ja bar nisam osobno znao da živi i djeluje na području Bistre. Evo, jako nam je drago da smo ovom izložbom postavili temelje buduće umjetničke galerije. I zahvalio bi se ovim putem i gospođi Ivki Zlatić na doniranim djelima, 42 djela njenog pokojnog muža, i to je ujedno i temelj za našu buduću umjetničku zbirku. Djela Zlatka Zlatića darovana Bistri temelj su umjetničke galerije. Ona će zajedno s ekomuzejom biti smještena u zgradi stare škole u Bistri. U nastavku donosimo. U večernjim nedjeljnim satima održan je Kaj Kustošija 2022. godine. Nakon festivala poezije uslijedio je i domjenak za sve izvođače i publiku.
U Vršilnici u pripremi Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić održano je četvrto izdanje festivala poezije Ban Josip Jelačić. U uži izbor odabrano je osmero finalista, a nagradu Konjanik osvojila je pjesnikinja Davorka Črnčec. Potpisan je ugovor o sufinanciranju knjižnice Ante Kovačića u Zaprešiću. Grad Zaprešić objavio je da nastavlja sufinancirati njezin rad i u sljedećoj godini. Sljedeći festival Kaj Kustošija proglašen je otvorenim. Pjesme se na natječaj već mogu slati. Večeras smo imali naš svake godine, evo, 29. festival kajkavske poezije i glazbe Kaj Kustošija 2022. On se u stvari trebalo održati 2020. ali zbog znamo čega se nije održao. Evo, mi nastavljamo dalje. Meni je žao što pjesnici večeras nisu došli koji su nagrađeni i to mi je strašno žao, jer mi se jako trudimo da to i osiguramo im nagrade sve skupa, onda se ne dođe, mislim, to je stvarno, nije fair prema nama. Ipak došlo je puno dragih pjesnika i gostiju. Što mi je jako drago, bilo je dobra posjećenost ovoga, zadovoljni smo s programom, zadovoljni smo sa svim ovoga, i eto, pozivam vas na godinu da opet dođete. Međutim, mi održavamo svaki mjesec večer poezije i glazbe, svaki zadnji četvrtak u mjesecu. Znači, ovaj mjesec nećemo imati, ali od prvog mjeseca dalje, svaki, osim 11. mjeseca, jer obično je taj festival u 11. mjesecu, ali sad nije bio zbog nogometa. Kulturno-umjetničko društvo Kustošija uspjeva sačuvati ono što je jako teško, a to je izvorni kaj. Oči zelene su mu još vevro bulaste. Trudimo se da evo, održimo tu kajkavštinu našu u tom dijelu grada, općenito u Zagrebu, da se to ne zatomi. Eto, to nam je želja i ne damo se. Nije nam lako, ali ne damo se. Evo. Uz stariju i srednje stariju ekipu, festival je okupio i puno djece. Kulturno-umjetničko društvo Kustošija vjeruje da će pomlatka biti i u sljedećem izdanju. Kaj bi smeli! Iako je Ban Josip Jelačić od šire javnosti u najvećoj mjeri prepoznat po svojim ostvarenjima u ulozi političara i vojskovođe, on je bio također pjesnik i dramatičar koji je svojim literarnim djelima utjecao na mnoge druge pjesnike i pisce, poput primjerice Ferde Livadića. Kako bi se sačuvao spomen i na ovaj dio Banove osobnosti, održana je manifestacija Festival poezije Ban Josip Jelačić u organizaciji Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić. Večeras smo na četvrtom festivalu poezije Ban Josip Jelačić, za koji dodjeljujemo za najbolje prijavljene autore i njihove pjesme nagradu Konjanik. Ovaj festival je pokrenut u čast našem najpoznatijem stanovniku grada Zaprešića, Banu Josipu Jelačiću. Njemu u čast ne samo kao vojskovođi i banu, nego i poetu, velikom zaljubljeniku u poeziju i lirsko stvaralaštvo, koje možda i nije dovoljno poznato u široj javnosti. Popularnost festivala raste iz godine u godinu, što potvrđuje i veliki broj pristiglih radova iz cijele Hrvatske, a ovogodišnja tema je bila budućnost. Nevjerojatno je, stvarno rastemo svake godine sve više i više. Popularnost samog festivala je očita po broju prijavljenih pjesama i autora. Više od 100 ove godine prijavilo se, tako da je žiri imao poprilično težak zadatak u odabiru najboljeg. Bilo je posao, to je uvijek nekako ugodan posao, rekao bih, jer je i nama žiriju to bila prilika da nekako otplovimo ili isplovimo iz stvarnosti koja je počesto tako površna, ubrzana, dosadna, i mi smo imali priliku onako stati na tren i uroniti u neke druge svijetove. Tako da smo i mi uživali, doduše imali smo težak zadatak jer je pristiglo zbilja mnoštvo kvalitetnih radova. Između ovog mnoštva radova i autora odabrano je 8 finalista koji su bili pozvani na festival.
Inače pratim natječaje, volim poslati radove na natječaje, to je uvijek nekakav backfit nama koji pišemo ako se plasiramo u nekakav izbor za zbornik, znači da radimo dobro. Ako ne dostignemo možda nekakav maksimum na nekom festivalu, znači da moramo još nešto popraviti. Tako da volim konkurirati, a mi smo povezani, imamo te stranice, književne portale gdje pratimo natječaje koji su aktualni. Jedna je bila dosta Napisala sam je za ovu priliku, iako rijetko pišem po, da tako kažem, narudžbi, ali bila sam inspirirana nekim situacijama u životu, tako u vezi s mojim poslom, jer radim kao nastavnica. Ovdje se tako smislenim i suvislim čini uporabiti naslov pobjedničke pjesme i prozvati pjesnike čuvarima vatre, baš kao što to čini pjesnikinja u svojoj pjesmi o čuvarima vatre, koja traži čuvare, zahvaljujući čijem nestanku su se među ljude uvukla teška, olovna i surova raspoloženja i osjećaj. Između njih upravo je pjesma Davorke Črnčec, naslova o čuvarima vatre, svojoj autorici ove godine donijela nagradu Konjanik, koju je uručila ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić Maja Mikulić. Moram iskreno reći da je već puno što sam ovdje, što sam među ovim vrsnim pjesnicima, među jakom konkurencijom, tako da ja sam sretna, ako je to odlično. Osim izvođenja pjesama samih finalista, festival je obilovao i glazbenim kao i scenskim nastupima Filipa Merčepa, Katarine Madiraca, Jakoba Filića te Roko Vušković Trija. Za sufinanciranje rada Gradske knjižnice Ante Kovačića u Zaprešiću u gradskom proračunu osigurana su sredstva vrijedna 467 tisuća 900 eura ili 3 milijuna 525 tisuća 392 kune i 55 lipa. Samo dio onoga što će iznosom biti sufinancirano jesu plaće za 16 djelatnika, režije i ostali materijalni troškovi te tekuće i investicijsko održavanje. Kako običavamo na kraju kalendarske godine, a na početku nove financijske godine, potpisujemo ugovor sa knjižnicama grada Zagreba, pošto je naša knjižnica Ante Kovačić sastavni dio jednog velikog sustava. Evo, drago mi je da smo mi zapravo s ovom godinom najveći dio svih troškova, uvjetno rečeno zaposlenika i materijalnih troškova, preuzeli. Planirani su i zamjena postojeće rasvjete onom LED, ličilački radovi, nabava pleksiglasa i panoa te police za odjel za odrasle i odjel za djecu i mladež. Ali ono što je također vrlo važno za naše sugrađanke i sugrađane, da nabavljamo i dalje knjižnu građu. Evo, planirano je 5000 svezaka knjiga za godinu koja slijedi, 160 jedinica, dakle, referentne građe, uz to, dakle, i nešto opreme. Važno je reći da naša knjižnica broji 6000 članova, i to ne samo grada Zaprešića, nego i cijelog zaprešićkog kraja. Također je važno za naše sugrađanke i sugrađane da kroz tu iskaznicu naše knjižnice Ante Kovačić mogu posuđivati knjige u svim knjižnicama grada Zagreba. Mislim da to je jedan vrlo visok standard. Osim toga je važno napomenuti da je knjižnica, a nakon potresa koji se nama dogodio prije 2 godine u gradu Zaprešiću, i jedna od najznačajnijih i kulturnih i obrazovnih institucija grada, sa puno događanja, sa puno programa, kako za djecu, tako i za mlade, ali dakako i ostale. Knjižnice grada Zagreba kao najveća kulturna institucija u gradu Zagrebu svjesne su svoje kvalitete i pozicije, i drago nam je što knjižnica u Zaprešiću je dio naše velike mreže. Zamjenik gradonačelnika Zaprešića i pomoćnica ravnateljice za korisnike i programe knjižnica grada Zagreba na kraju su potpisali i ugovor o obavljanju djelatnosti Narodne knjižnice. Rođena Samborka.